spiegaci. Cerca, cioè, ce l'ha visto da pomiere in altre parti. Sto, stanno. Znaš da te ja volim, moja gospodja te voli i svi te volimo jer si uslužan, pokoran i vjeran i nikada ne protestiraš i ne buniš. Mi te volimo i znamo da bi ti nama za ljubav sve učinio. Ako hoćeš i volim da skočim što se rekne, sve. A imaš djeci? Četvoro Bog na manet. Treba ti i bolja plaća. Haj, haj. I imat ćeš bolju plaću i još, još ako budeš znao zaraditi. Danas su čudne prilike nastale, čuju se nekakvi protesti, graje, tužbe, po čaši govore i viču, a ti ideš po čaši i sastaješ se. A dobar si čovjek i svi ti vjeruju. Vjeruju, hvala Bogu. Ja mi da ti budeš moj povjerniji čovjek i da mi govoriš što tko govori i kako se govori. No, što? Hoćeš biti moj povjerniji čovjek. Ama to su onda što zove čovjek kako špijun, gospodin. Ona neka se naziva kako hoće, ali ja želim da me poslušaš. Ili da dobiješ bolju plaću, ili da otiš iz službe, smisli se, bira. O, prokleto vrijeme. Čuješ, nemoj ti tako govoriti, nemoj ništa proklinjati. Oh. Ako je kiša, ne priča da je kiša. Ako je magla, ne kaži da je magla. I nipošto ne proklini, nipošto. Ih. Pa gospodja i djavola i sve nazivaju da osobljeni. A što je to? Jer su izbili povjerni ljudi. Mogu čuti. Sviš. Nikome sad ne vjeruje. Ni rođenom čašt ne vjeruje. Ni ja sam sebi ne vjeruje. Evo, bio sam i čuo sam. Što si čuo? Marko Knežević kaže da mu se otela krava. Petru Božoviću oposlije se konj te ga stao potkovati. Ilija Mitrov izgubio na kartu na tri groša i opsovao popa. Stanko, stani! Još nisam završio. Imam ovdje čitava čitija. Da su to lagni glasovi. A to ja mogu što drugo čuti. I zar će meni neko nešto kazati kad cijela čašija priča kako je sve puno šutina? Pa tko je pričao? Tko? Čašija! Pa tko ti je kazao? Tko? Da nisi možda ti? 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 Gospode, ja ću sebe osuditi od 10 dana hapsa samo da nešto kažem. Zapišta mi. Kosta Košinić osudio se na 10 dana hapsa samo da dobije dozvolu govoriti. Što ćeš kazati, budalaštvo? Aj ti meni reci, gospodine, ko je ona dvojice veća budala? Ili ja koji sam postao tvoj čovjek, ili ti koji si me odabrao? Eto, beli sam te zapitao i skavio se. A sad lijepo odakle pas!